Mi smo mali, ali smo veliki. Još jednom vam želim dobro jutro poštovani slušatelji, kao i onim mlađim slušateljima za koje rezerviramo naredne minute našeg programa. Kako to izgleda kada djeca, to jest članovi radijske sekcije osnovne škole doktora Franje Tuđmana, krenu u akciju i traže među građanima zanimljive sugovornike na ozbiljne teme. O tome govorimo danas u emisiji Mi smo mali, ali smo veliki. Naime, mladi članovi sekcije su se uputili ulicama našeg grada u pokušaju da naprave anketu. I moram priznati, posramili su i nas koji imamo dosta utakmica u takvom ne baš dragom snimanju. Stoga evo sve pohvale učenicima, sada ćemo ih i čuti, kao i sve ono što su pitali naše sugrađane. Dobar vam dan, ja sam iz osnovne škole doktora Franje Tuđmana, moje ime je Bruno Vočanec i provodimo anonimnu anketu, pa bili ste nam mogli odgovoriti na nekoliko pitanja. Mogu. Odlično. Jeste li zadovoljni životom u Kninu? Nisam. Zašto je to tako? Pa zato što nema posla ni za mlade, ni za starije. Ja sam trenutno baš napustila Knin. Pa gdje ste otišli? U Stuttgart. Što vas čeka tamo? Posao. Koji? Kao njegovateljica, čuvam babe. Jeste li možda našli tamo mjesto gdje ćete živjeti, odnosno jel imate tamo smještaj? Imam. Sve je organiziran, znači i smještaj i sve, znači čista plaća mi ostaje, smještaj osiguran, hrana osigurana, sve. Biste li ikom preporučili dolazak i eventualni ostanak u grad Knin? Trenutno sad ne bi. Ako bude bolje, ako bude posla, onda da. Ovako ne. Je li vam uvijek bila dostupna liječnička, odnosno medicinska pomoć? Pa nije mi bila potrebna. Do sada, ne znam. Nije mi bila potrebna. Jeste li zadovoljni rukovodstvom grada Knina? Pa ne znam. Jesam i nisam. Pa jel ne možete reći, na primjer, s čime ste zadovoljni rukovodstvom grada Knina i s čime možda niste? Kao grad Knin je prelijep grad. I šteta što nema ljudi što odlazu, znači nema se posla. Možda će biti bolje, ali u ovakvoj situaciji nema. Ljudi svi napuštaju. Prvo moja djeca će otići za menom u Njemačku. Čim sad završu srednju školu, zadnja godina, znači idu s menom gori raditi u Njemačku. Jer ovdje nema, iako budu radile, radu za 2000 kuna, kao što sam ja radila za 2 ili 1000 kuna, pošto poslodavci nemaju para, a gor mi je 1500 eura, pa razlika je velika. Svoju djecu isto vučem sa sebom gori. Što biste poboljšali u gradu Kninu na odnos što se danas sve događa u Kninu i što sve danas ima? Sve. Znači, ama baš sve. Od politike, prvo treba politiku malo promijeniti, stabilizirati, poslove ljudima, nova radna mjesta, malo poljoprivredu da se krene, da se radi, da se ljudi povratu, ne da naši ljudi moraju bježati za druge ljude raditi, a toliko nam je lipa zemlja i možemo sve da ovdje uživamo i radimo. To je šteta. Dakle, mislite da je potrebna modernizacija grada? Tako je, obavezno. Kako vam se sviđa grad Knin? Sviđa mi se jako, tu sam došla raditi i zavoljela grad Knin i sad više nigdje ne bi otišla. Ne bi otišli ni bilo koji slučaj da izgubite posao ili bi još negdje drugdje, trbuhom za kruhom. Pa u slučaju egzistencije naravno da bi potražila neko drugo mjesto za život, ali u trenutnoj situaciji mi zaista ne pada na pamet bilo gdje drugdje ići. Koji vam je najdrži događaj u Kninu tijekom godine? Pa volim Oluju posebice jer mi dolaze gosti iz raznih krajeva Lijepe naše i svima pokažem koliko je u našem Kninu lijepo, krasno, zabavno i zanimljivo. Što biste poboljšali u Kninu? Pa ovako, više sadržaja za mlade, znači više nekakvih kulturnih događaja, više okupljanja, više sportskih sadržaja, možda gradnja infrastrukturna, recimo bazena, ne bi bila loša investicija i tako. Što mislite o zdravstvenoj njegi u Kninu? Jako sam zadovoljna zdravstvenom uslugom u Kninu, budući da sam zbilja prošla u svom životu, nažalost, eto i bolnice u Zagrebu i u Splitu i u Sinju. Mogu reći da me se Knin kao bolnica njihova i kao medicinski djelatnici usluga izuzetno dobro dojmila. Kako je vaše mišljenje o problemu zapošljavanja školovanih ljudi u Kninu? Pa ovako, problem je kao i svugdje u Hrvatskoj, ne bi tu istakla Knin ništa posebno, znači problem zapošljavanja je najveći problem trenutno u našoj državi, znači više definitivno popusta, odnosno smanjivanje nameta za poduzetnike, otvaranje obrta, više samostalnih djelatnosti
i onda bi krenulo ne samo u Kninu nego i u šire. Da ste gradonačelnik Knina, što bi promijenili u njemu? Recimo, napravila bi neke nove, važne, dobre projekte. Više bi radili na razvoju turizma, da što više turista dođe upoznati ove naše ljepote u gradu Kninu. Najviši vrh Hrvatske, Dinaru, naših 7 rijeka, Krčić, izvor rijeke Krke, Kninsku tvrđavu. Znači, na tome bi više poradila i naravno potrudila bi se nekako da napravimo bazen u gradu Kninu ili bar neko kupalište uz neku rijeku, da se mi preko ljeta u najtoplijem gradu u Hrvatskoj imamo gdje kupati. Što vam se ne sviđa u gradu Kninu? Grad Knin je prelijep, ali recimo ne sviđaju mi se neke stvari koje ljudi rade. Imamo recimo puno smeća, pa ljudi bacaju smeće okolo, zagađuju rijeke, još slabo odvajaju otpad. Trebalo bi više biti spremnika za odvajanje otpada. Evo, ne sviđa mi se recimo što ispred vaše škole nema za bicikle malo jedno parkiralište koja djeca dođu s biciklom u školu da imaju staviti bicikle. Ali Knin je prelijep, ima tu lijepih stvari i ne sviđa mi se recimo što tvornica Div zagađuje okoliš i rijeku Krku i Orašnicu. Koji vam je najdraži događaj tijekom godine u Kninu i zašto? Najdraži događaj u Kninu tijekom godine mi je festival ruralne kulture ili FRK koji se održava na rijeki Krki zato što tu bude raznih sadržaja za djecu i odrasle, poput izlaganja domaćih proizvoda, vožnje bicikli, jahanje konja, vožnja splavom, vožnja čamcem. Tada bude baš veselo, sviđaju im se recimo i Zvonimirovi dan, sve te nekakve manifestacije koje organiziraju nevladine udruge u Kninu. Hvala vam na vašem vremenu. Hvala i vama. Jeste li zadovoljni životom u Kninu? Jesam. Biste li ikad napustili Knin kao mjesto stanovanja? Teško. Zašto? A zašto bi? Pa ne znam, možda vam se nešto ne sviđa u njemu. Pa upravo sam rekao, teško. Biste li ikome preporučili dolazak i eventualni ostanak u Kninu? Pa bi. Je li to zbog ljepota ili nečeg drugog? Iskreno zbog svega i zbog ljepota grada Knina i uvjeta koje može pružiti. U redu, je li vam uvijek dostupna liječnička pomoć? Meni da. Jeste li zadovoljni rukovodstvom grada Knina? Da. Mislite li da se novac treba utrošiti na sport, unapređenje škole, kao nešto što i baš nije potrebno? Ne. Treba bi se utrošiti za unapređenje škole kao i razne prekvalifikacije. Kako biste opisali svoj grad Knin? Zaživiti ugodan, posla preko glave, šta dalje treba čovjeku? Dobar dan. Dobar dan. Biste li ikome preporučili dolazak i eventualni ostanak u Kninu? Definitivno bi preporučila, zato što je Knin divan mali gradić, mali je pa je sve blizu, a i blizu je mora. Zašto nam mladi odlaze iz Knina? Ne odlaze mladi samo iz Knina, mladi odlaze iz cijele Hrvatske, problem je nezaposlenost, mladi nemaju posla i odlaze tamo gdje ima posla. Što biste vi napravili da ste na višem stupnju, znači na nekoj vlasti, da omogućite im opstanak, znači da ostanu? Pa, smanjila bi poreze, kao prvo da sam ja na vlasti, smanjila bi poreze, omogućila ljudima da mogu zaposliti, malim poduzetnicima da mogu zaposliti ljude, tako da ostanu nam u našoj lijepoj. Jeste se ikad zamislili u toj poziciji zapravo? Ne mogu se zamisliti, ja sam učitelj i nadam se da ću taj posao još dugo raditi. Jel volite svoj posao? Svoj posao obožavam. Što biste preporučili mladima da naprave za bolje? Mladi kao prvo neka se školuju, neka se obrazuju, a onda nek rade posao koji vole. Ako taj posao se nalazi negdje drugdje izvan Hrvatske, ja im ne mogu osobno zamjeriti, neka idu gdje god žele. Ja sam iz Slavonskog Broda došla u Knin raditi ono što ja želim. Što vam se najviše sviđa u Kninu? Pa sviđa mi se to što je maleni grad i što u principu ljudi se međusobno poznaju i sviđaju mi se moje kolege i moji učenici. Da sretnete nekog prolaznika, kako biste mu opisali ovaj grad? Opisala bi ga kao mali, simpatični gradić, da opet mali, a je kad je mali, ali je simpatičan i ne znam, iako je mali, ima jako lijepu prirodu, tako da i okolica Knina je nešto što je predivno, ne samo sam Knin. Jeste li zadovoljni liječničkom pomoći i našom bolnicom? Pa jesam, zadovoljna sam, nisam je toliko puno trebala, Bogu hvala, pa ono što sam trebala je bilo sasvim u redu. Što nedostaje u gradu po vama? Možda malkice više sadržaja za mlade, ali ne samo mlade, nego i za one srednjih godina i starije. Jedino to.
Znači mislite da bi ljudi isto i sami kao svi ostali trebali više napraviti stvari za naš grad? Pa je, zato što mi uvijek očekujemo da nam netko drugi nešto napravi, ali prvo trebamo krenuti od sebe. Jeste li zadovoljni životom u Kninu? Jesam. Biste li ikad napustili Knin kao mjesto stanovanja? Pa možda, zavisi sve od posla, da ako bi možda suprug i ja ostali bez posla ili neka druga poslovna prigoda, možda, ali za sad ne. Biste li nešto učinili u vezi tog posla ako vam slučajno nestane? Kako mislite, ako bi mi se pružila prilika da napustim, da moram zbog egzistencije, normalno da, ako nastavi ovako, savršeno. Što mislite o mladima koji napuštaju Knin? A slušajte, svako slijedi svoj životni cilj, a možda se i vrate. Nikad se ne zna. Jel podržavate to naseljavanje? Iseljavanje? Pa slušajte, podržavam jer i moja djeca su u toj dobi, ovi mladi što su završili nema posla, a to je već sad malo drugo pitanje, zašto nema posla za mlade, zašto mora ići? Biste li ikom preporučili dolazak i eventualni ostanak u Kninu? Bi. I ja sam jedna od tih koja je došla zbog posla, zbog egzistencije i evo sad vam kažem 20 godina sam ovdje i nastavljamo i dalje, jel? Kakav vam se Knin čini kao grad? Savršen, po svemu. Prvenstveno po zraku, po buri, moram to naglasiti, jer zdravstveno. Jer i moje dijete je zbog tog ostalo ovdje 20 godina. Kad ste već spomenuli zdrav zrak, da li vam je lako dostupna liječnička pomoć? Da. Mogu je imenovati sve u domu zdravlja i svoju doktoricu Manuelu i sestru, savršeno. Da ste gradonačelnik u Kninu, što biste radili ili promijenili? Prvo, nikad ne bi bila gradonačelnik grada. Drugo, pa ne, mislim da nisam, ja volim puno pričat ko što se i vidi, a ne znam tako lijepo pričat ko što gradske vlasti moraju pričat ovog. A što se tiče gradonačelnika, pozvala bi ga na kavu, otišla s njim na kavu da popričam. Jeste li zadovoljni sa životom u Kninu? Pa nisam. Zašto? Pa, postalo je nekako jako pusto. Osjeća se izađeš navečer ujutro, vrlo malo svijeta ima u gradu, kao da odlazi nešto vrlo malo. Stvarno, ja sam tu već gotovo 20 godina i vidimo te promjene nagle, da sve omladne manje i manje i tako da. Što mislite, zašto mladi odlaze iz Knina? To je radi tih uslova života, jer tu zaposlenost je vrlo mala. Ja sam radio u tvornici vijaka koja drži sad iste kapacitete kao što i prije, malo se zapošljava. Tako da to svijet odlazi, snalazi se, kogod ima djecu, to pušta da ide u inostranstvo, da se snalazi. Inače tu nema, u Kninu nema nekoga posebnoga, ni sadržaja, ni života i mladi odlaze, malo ko da će se i vraćati, to sve do krajno ide. Biste li kome preporučili dolazak i eventualni ostanak u Kninu? Ne, to nikad ne bi preporučio. Zašto? Pa zato što bi se isto proveo kao i mi, ne bi bilo nekoga smisla živjeti tu. Ako ti djeca nemaju perspektivu, to mogu doći samo penzioneri i ljudi koji su riješili neke životne uslovi da tu sprovedu život do kraja, ništa više. A postoji li nešto što vam se sviđa u gradu Kninu? Pa zrak je jako dobar, klima ugodan, bura i sjeverac da je jako svježi i osvježava u odnosu na primjer na Bosnu gdje je jako magla, jako vlažnost velika, ovdje jako dobro za što se tiče klime, najljepše je tu živjeti. Da ste gradonačelnik, što biste promijenili u gradu? Pa nema se tu šta promijeniti, gradonačelnik je ograničen sa svojim budžetom, ne može on dalje ništa uraditi nego što može. Bilo njih, mijenjali se gradonačelnici, ali uglavnom sve ostaje po istom. Smatrate li da u Kninu treba živjeti više ljudi? Treba. Kakvi su vam uvjeti u Kninu? Pa nisu loše, ali malo više posla. Znači treba malo... Smatrate li da je premali broj trgovačkih obrta u Kninu? Trgovačkih obrta? Pa dovoljno, s obzirom na platežnu moć. Ima li dovoljno mjesta za opuštanje i rekreaciju, na primjer parkovi? Nema. Znači treba još. I terena, tako je, dvorana, neka, možda bazen, tako nešto. Kada bi dobili stan u nekom većem gradu ili općenito drugom gradu, bili se odselili? Isti dan. Zašto biste odselili? Zbog dice, ne zbog sebe. Meni je dobro, ali nemaju dica perspektivu, nema škole, nema fakulteta, nema ono što bi oni, to ovdje nema. Što biste uradili da ste na mjestu gradonačelnika? Pa najprije u srednju školu je malo više programa za izbor dice. Da imamo više. Program države znači šta je ono što je potrebno, jel?
Ima li neke svjetlije budućnosti? Samo za manji broj ljudi, za veliku većinu ne.